Zastava ostaje na mjestu na kojem je prvi put podignuta 2008. godine. Eko vrtić Mak podizanjem zelene zastave pokazao je svima kako je uspio obnoviti prije 4 godine stečeni status eko vrtića i sačuvati svoj certifikat. Bilo je teško ući u elitni krug zelenih vrtića, a ostati još zahtjevnije, napomenuto je tom prigodom. Ono što je neobično u priči o vrtiću Mak je činjenica da su među prvim hrvatskim eko vrtićima koji su ušli u zelenu obitelj svojevremeno predviđeno samo za škole. Morali su se laktati s jačima od sebe, ali njihova je snaga bila u kreativnosti. U ovom vrtiću jedinstvenom metodologijom stručni suradnici vrtića prilagodili su ekološki odgoj djece u uzrastu od 3 do 7 godina. Mladi osječki IT stručnjaci u tvrtki Farmeron osvojili su 8 milijuna kuna za svoju aplikaciju koja poljoprivrednim pogonima omogućava jednostavno praćenje njihove stoke. Farmerenovu aplikaciju, lansiranu u studenom prošle godine, koristi u 14 zemalja više od 450 farmi, a najnovija investicija stigla iz investicijskih fondova Softech VC i Nextview Ventures iz SAD-a, čije vodstvo je istaknulo kako Farmeron predstavlja jedinstvenu i neiskorištenu priliku, obzirom preko 164 milijuna farmi širom svijeta ima pristup internetu, te proizvodnja poljoprivrednih proizvoda mora biti što efikasnija kako bi se zadovoljile potrebe čovječanstva većeg od 7 milijardi ljudi. Već 4. godinu za redom Volonterski centar Osijek u sklopu svog kontinuiranog programa razvoja volonterstva u Slavoniji i Baranji i u ovoj školskoj godini proveo projekt Odgoj za volontiranje. U projektu je sudjelovalo 10 osnovnih i srednjih škola sa šireg osječkog područja, a uključeno je bilo više od 150 učenika. Oni mlađi tijekom godine su pomagali svojim kolegama u učenju i pisanju zadaća, dok su srednjoškolci volontirali u domovima za starije, domovima za djecu, te brojnim udrugama i ustanovama. Završna volonterska akcija kojoj su se sudionici posvetili danas usmjerena je prema Brezinom projektu Osijek grad dobrih poruka, pa su tako osječki školarci ispisivali pozitivne poruke koje će sudjelovati na natječaju za najoriginalnije i najmoštovitije pozitivne poruke. U povodu 20. obljetnice uspostave diplomatskih odnosa između Hrvatske i Kine te otvorenja Konfučijevog instituta, predstavnici Agencije za zastupanje kineskih medijskih interesa u Hrvatskoj najavili su održavanje internetskog filmskog festivala. U trajanju od 13. do 27. svibnja svi filmoljupci diljem Hrvatske, ali i šire, imaju pristup izabranim kineskim filmovima. Kako je rečeno tijekom konferencije za novinare, internetski korisnici moći će od nedjelje besplatno gledati filmove, saznati brojne pojedinosti te ostavljati svoje komentare. Posebno istaknuto kako svi filmovi pripadaju promociji kulture i ne uključuju bilo kakve komercijalne interese. Najbolja mlada hrvatska tenisačica Dona Vekić zaustavljena je u četvrtfinalu ITF Challenger turnira u Tarakanu u Indoneziji vrijednog $25,000. Nakon dvije turnirske pobjede na tvrdoj podlozi u dvorani 16-godišnja Osječanka poražena je od 7. nositeljice 23-godišnje Jia Yinglu iz Kine rezultatom 0-2 po setovima 2-6 i 5-7. Bio je ovo 9. ovosezonski turnirski nastup Done koja se s osvojena 182 boda trenutačno nalazi na 284. mjestu VTA ljestvice. S novim bodovima iz Indonezije mogla bi ponovno napredovati i do 20. mjesta na svjetskoj rang listi najboljih tenisačica. U većem dijelu zemlje i subota će proteći uz više manje sunčano i vrlo toplo vrijeme. U Slavoniji će navečer te u noći na nedjelju mjestimice biti i oborina. Danu će u unutrašnjosti puhati slab vjetar promjenjiva smjera. Jutarnja temperatura u unutrašnjosti će se kretati od 10 do 16, dok će danju biti većinom između 24 i 29 stupnjeva Celzijevih.